Zdravo svima. Ja sam Martina Požar, docentica s Prirodoslovno matematičkog fakulteta Sveučilišta u Splitu, a za Festival znanosti 2021. godine ću održati prezentaciju pod nazivom Fizika u arheologiji. Za početak, što je to arheologija? hrvatska enciklopedija definira arheologiju kao znanost koja na ostacima materijalne kulture pronađenima u zemlji sustavnim iskapanjima određenom metodom ili slučajnim nalazima u zemlji ili na površini zemlje objašnjava i rekonstruira način života i kulture starih civilizacija dakle arheologija svoje zaključke o životu i kulturi starih naroda temelji upravo na materijalnim ostacima a to je nešto gdje joj naravno jako puno može pomoći fizika Inače, inspiraciju za ovu prezentaciju sam našla u jednom članku objavljenom 2018. godine u časopisu PLOS ONE, čiju naslovnicu možete vidjeti upravo na zaslonu. Riječ je o hrvatskoj inozemnoj kolaboraciji koja je analizirala posude nađene u današnjem Danilu i pokrovniku, te je došla do zaključka da se upravo na tom području događala najranija proizvodnja sira na Mediteranu. Inače, znanstvenici su proveli datiranje individualnih masnih kiselina sa ostataka keramike, primjere kojih možete vidjeti na slici na ljevoj strani, naročito posude pod A i pod C, te su time znanstvenici došli do temelja za svoj zaključak i do određivanja starosti. Dakle, u svemu tome bilo je bitno primijeniti fizikalnu eksperimentalnu metodu. U ovom dijelu prezentacije ćemo naučiti nešto o fizikalnim eksperimentalnim metodama, odnosno nabrojat ćemo neke relevantne metode. Inače, primjene eksperimentalnih metoda mogu se ugrubo ticati tri kategorije. Prva je lokacija uzorka, druga je datiranje uzorka, a treća je analiza samog uzorka. Sad ćemo nabrojati nekoliko relevantnih metoda za svaku od tih kategorija. Za početak, kad govorimo o lokaciji uzorka, tu je jako bitno analizirati lokaciju u situacijama kada je uzorak na neki način zakopan u zemlji. I tu nam dobro dođe mjerenje otpornosti, magnetizma ili različite elektromagnetske tehnike. Ako govorimo o datiranju, odnosno određivanju starosti uzorka, tu je najpoznatija i najpopularnija metoda datiranja uz pomoć radioaktivnog ugljika no svakako tu pomažu i magnetizam i termoluminiscencija. Što se tiče analize uzorka, tu također postoje pregršt metoda, od kojih ću spomenuti dvije. Florescenciju X zraka i aktivaciju neutrona. Naravno, ovo nisu sve eksperimentalne metode koje se mogu primijeniti za analizu, ali su neke. Za malo podrobnije razmišljanje posvetit ćemo se upravo datiranju uzoraka, te ćemo naučiti nešto više upravo o metodi datiranja uz pomoć radioaktivnog ugljika. I time ćemo se pozabaviti u drugom dijelu prezentacije. Gospodin kojega vidite na slici na desnoj strani je američki znanstvenik Willard Libby. On je kasnih 40. i ranih 50. godina 20. stoljeća razvio teoriju, ali i praksu datiranja uz pomoć radioaktivnog ugljika. Te je za svoj rad honoriran Nobelovom nagradom iz kemije koju je usvojio 1960. godine. Osnova datiranja pomoću radioaktivnog ugljika, odnosno izotopa ugljika C14 je sljedeća svi živući organizmi apsorbiraju ugljik iz atmosfere i hrane. Međutim, apsorbiranim ugljikom nalazi se i dijelić prirodnog radioaktivnog C14. Kad organizam umre, on prestaje apsorbirati ugljik. Međutim, radioaktivni ugljik koji je apsorbiran tijekom života tog organizma se nastavlja i dalje raspadati. I što nam to sve skupa znači? To nam znači da mjerenjem količine C14 u nekom uzorku mi možemo procijeniti koliko je dugo taj organizam bio mrtav. I sada znanstvenici zapravo mogu jako precizno izračunati starost bilo kojeg predmeta od organskih materijala, zato što je to ključ da je taj organizam bio živ i da je mogao apsorbirati ugljik. Procijeni se koliko C14 preostaje i onda se može računati unatrag do vremena smrti biljke ili životinje od kojeg je taj materijal napravljen. Ali zašto baš C14? Naime, od ukupne količine ugljika koja je dostupna, 99% tog ugljika čini najstabilniji izotop, C12. 1% ukupne količine ugljika čini drugi izotop, C13. A radioaktivni ugljik C14 se nalazi u tragovima. U sitnim sitnim količinama gotovo djelićima. I upravo je njegova odlika ta radioaktivnost. A svi radioaktivni materijali imaju nešto što se zove vrijeme poluraspada. Dakle, to je vrijeme potrebno da mi dobijemo u biti prepolovljenu populaciju tog našeg elementa. U slučaju ugljika C14 tu je riječ o 5730 godina. I upravo nam je taj broj značajan. Naime, schema koja je ovdje prikazana na slajdu nam prikazuje na grafički način upravo osnovu koja je iznesena na prethodnim slajdovima. Ukoliko mi imamo nekakav uzorak koji je u trenutku svoga života interagirao sa okolinom, on ima 100% količinu C14. No, kada se količina toga C14 prepolovi, tojest dođe na 50% ili dođe na 25 Znanstvenici mogu uz pomoć vremena poluraspada otkriti kolika bi bila starost toga objekta. Naravno, sve to zahtijeva dosta precizne račune i znanstvenici koriste različite uzorke da bi kalibrirali proces datiranja ugljikom. Koriste se godovi stabla, različiti sedimenti, a primjer toga možete vidjeti upravo na slici na slajdu. I sam začetnik ove metode, Willard Libby, je koristio godove stavla za izvršavanje svojih kalibracija. I ta kalibracija je jako važna. Razlog njoj je to što količina C14 u okolišu nije konstantna. Na nju utječu dva čimbenika. Prvi bi bili prirodni uzroci, jedan od kojih su oceani, koji imaju jako kompleksan mehanizam i dinamiku apsorpcije i zadržavanja samog ugljika, a također je tu bitan faktor i obrat planetarnog magnetskog polja, koji također utječe na povećanje dostupnog C14. Naravno, u zadnje vrijeme nije nimalo zanemarivi čovjek, zato što izgaranjem fosilnih goriva i testiranjem nuklearnih bombi se također povećava količina ugljika u okolišu, a samim time i radioaktivnog C14. Naime, zbog povećanog izgaranja fosilnih goriva, znanstvenici smatraju da bi do 2050. godine novi uzorci bili datirani isto kao i uzorci stari tisuću godina. I to naravno remeti sav ovaj rad koji je napravljen sa datiranjem te daje sumnje u samu metodu. No, i tu također postoji odgovor, znanstvenici se okreću analizi drugog izotopa ugljika, C13, da bi provjerili točnost rezultata dobivenih uz pomoć C14. Također, sam temelj ove metode se može primijeniti za druge radioaktivne elemente. Tako da sve što smo naučili danas možemo koristiti i za neke druge elemente i za neke druge situacije. Hvala vam na pažnji. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja, slobodno se obratite na mail.